Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Danas ću spremati tortu. Jednu jednostavnu tortu, a u isto vrijeme veoma bogatu svojim sastojcima. Pogledajte u nastavku videa kako radim mokru tortu. Za ovu tortu ja ne trebam ni mikser, znači sve ću ručno umiješati. Najprije ću spojiti sve suhe namirnice, a to su 200 g brašna, 10 g sode bikarbone, 2 kašike kakao praha i 200 g šećera. I u to ću sad dodati 200 ml mlijeka, 100 ml ulja. Kako vidite, u ovaj recept ne idu jaja. I otprilike jedna kašičica vanila ekstrakta. Kad ste umiješali u glatku smjesu, sad ću staviti u kalup za tortu i peći. Ja ću peći u kalupu promjera 20 cm, znači za malkice manji nego neka standardna veličina. Rernu upalite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo ću peći oko 25, možda čak i 30 minuta. Već ćete vidjeti. Ja ću sad napraviti nadjev ili preliv za ovu mokru tortu. Za to će mi trebati 450 ml mlijeka i recept kaže 10 kašika šećera, ja ću staviti 6 kašika. Pa ću to najprije malo prokuhati. Mlijeko se dobro zagrijalo, pa ću dodati sad 120 g putra kao i 200 g čokolade. Kad se čokolada i putar istopili, dodat ću mljevene orahe. Ovdje imam 300 g. I po želji, ako volite, a ja volim, dodat ću kašiku ruma. I to će biti moj preliv. Ja sam uzela isti ovaj kalup u kome sam pekla ovu tortu, pa sam oblijepila svud okolo ovu aluminijsku foliju, pošto će ovo dosta biti tekućine, tako da se što bolje uhvati za ovaj biskvit. I sad ću staviti najprije prvi biskvit. Ali sad sam ovu jednu fazu preskočila. Malo podignite biskvit i otprilike za ovu jednu šeflicu stavite pila ispod ovog biskvita. E, ovako. I sad otprilike pola ovoga stavite preko. Ako vam treba malo veća torta, možete napraviti dva ovakva biskvita pa da imate kao 4 kore. Sad ću staviti drugi dio biskvita. I ostatak ovog nadjeva ili preliva stavit ću preko. Vam duže stoji, to će kolač biti sočniji i više će upiti u ovaj biskvit. Malkice ga možete ovako probosti. I sad ovako ostavite preko noći u frižider dok vam se ne stegne, pa ću ujutro staviti šlag kremu. Izuzetno brzo se radi, a stvarno je preukusna, vidite i sami po sastavu da mora biti ukusna. Moja torta je prenoćila i sad ću samo odozgo staviti šlag kremu. Ja sam ovdje izmutila 2 šlag
kreme i sad ću samo staviti. Vidite, torta se prilično stisla ili očvrsnila. I sad malo popravite to okolo. Fila ima, znači, svuda i na podlozi i gore. I ja vjerujem da će biti veoma, veoma sočna. I sad ću slag kremom svud okolo namazati. I sad ću uzeti vrećicu za ukrašavanje. A ovdje sam u ovaj jedan dio šlaga dodala malo roza boje, pa ću tako miješati da napravimo malo neke šatirane ruže. Da bi dobili kao oblik ruža, morate uzeti nastavak kao zvijezda. I sad ću praviti ružice. Pravit ću u dva reda. Sve ako ima negdje koja neravnina, stavite ovako po jednu puslicu. I tako ispravite. I sad ću samo ovako još jedan red svud okolo staviti. Tu možete staviti malo veće. Sve ove prelaze dodate još po jednu puslicu. I ja sad ovdje imam malo čokolade koju sam istopila zajedno sa trunčicom ulja. Sam ću napraviti kao male linije. Eto. Torta je čokoladna, pa je red da bude malo neki i ukras. Pošto je ovo torta za moju jednu dragu osobu, ja ću staviti i happy birthday. To je to, dragi moji. Ja ovaj put neću rezati, jer ne bi bilo smisla, pošto je ovo za poklon, da sad načmem tortu. Ali u svakom slučaju, pokazat ću vam kako izgleda jedan komad te torte. I evo, dragi moji, ovo je moja mokra torta. Zaista jedna veoma interesantna, brza, ukusna i kvalitetna torta. Do vremena kad budem postavila ovaj video, vjerujem da ćete imati i sliku presjeka torte.
ali vjerujte mi da je zaista sočna. To je sve u ovom današnjem našem druženju. Vidimo se uskoro sa nekom novom idejom. Sve vas puno pozdravljam i želim vam svako dobro.